Evo, polako nam dolazi kraj godine. Jedno od završnih naših priredbi, dakle, imamo najavu božićnog gala koncerta. Božićni gala koncert održava se 18. prosinca u 20 sati, dvorana Europskog prvaka. Ovo je 16. put za redom. Naime, organizator je udruga Bjelovar, zajedno u suradnji sa gradom Bjelovarom. Grad Bjelovar kao glavni pokrovitelj osigurao je 200.000 kuna. Bogat program, kao i uvijek, ove godine, rekao bih, nešto onako dosta zanimljivih izvođača, različitih tipova, naravno po ukusu našeg glavnog protagonista cijele priče i organizatora Tihomira Vondre, predsjednika udruge Bjelovar. Ovogodišnji izvođači, ja ću samo nabrojati, Tihomir će vjerojatno malo detaljnije o svemu. Dakle, Maja Zusena, Wayne Ellington, Ivana Kindl, Antonella Doko, Gelato Sisters, Jura Pađen, Vedran Jagodić, Borna Ševcar, Gendis Putri Kartini, Film Music Orkestar, vokalni ansambl Brevis i naravno Božićni gala orkestar pod ravnanjem kao i svake godine maestra Alana Bjelinskog. Grad Bjelovar, dakle, kao što sam i rekao, izdvojit će za Božićni gala koncert 200.000 kuna, cjelokupni iznos koncerta otprilike oko 300.000 kuna kao i prošle godine. Ulaznice se mogu kupiti od današnjeg dana u Loka baru, iznosu 30 do 80 kuna, ovisno kako se ko želi koju poziciju u dvorani. Evo, dakle, očekujemo ponovno jedan, rekao bih, glazbeni spektakl, ništa manje lošiji od nekog drugog, dakle, samo očekujemo najbolje od glazbenika koji doista ovaj božićni dio duha mogu na jedan drugačiji način prezentirati, ali ono što je jedino zajedničko svih ovih 16 puta koji su do sad bilo organizirani dakle, božićni gala koncerti, da je dvorana uvijek bila krcata, da je bila puna, čak neovisno o tome što se i ulaznice naplaćuju. Dakle, to je jedan, rekao bih, događaj gdje je stvarno veliki broj građana se odaziva, koji je postao nešto više od samog koncerta i ja vjerujem da će i ova godina biti specifična i da će biti sigurno ispunjena dvorana, tako da jedinu poruku koju mogu za kraj reći je da građanima da požuje do karata još uvijek ima. Evo, toliko. Tihomire, izvoli. Pa ja bih se prije svega pozdravio sve prisutne i u svakom slučaju na početku se zahvalio gradu Bjelovaru i gradonačelniku što je nastavio podržavati ovaj božićni gala koncert koji smo počeli prije davnih 16 godina. U samom konceptu od samog početka do sad nije se baš to nešto previše mijenjalo, uvijek se to baziralo koncepcijski iste vrste glazbe. Međutim, ipak pokušamo naći nekakav kompromis i prilagoditi neke stvari bjelovarskoj publici, tako da ne vidimo baš nešto nekako krajnosti koje mnogima u toj kritičnoj masi koja dolazi na te koncerte nije baš nešto prihvatio. Dakle, aranžmani svi i domaćih i stranih pjesama prilagođavaju se orkestru. Ove godine imamo nekih malih promjena što se tiče samog orkestra. Malo smo, vidjet ćete to na koncertu, malo smo smanjili broj pukača, povećali broj gudača da bi sve to skupa malo još mekše i toplije zazvučalo, a to je nešto malo sa stručne strane što mogu reći o samom koncertu. Scena, kao i svake godine, bit će šarolika što i dolikuje Božiću, naravno sa jednom umjerenom dozom ukusnog kiča, kako bi to nekako nazvali. I još mogu reći da Hrvatska radiotelevizija će i ove godine snimati taj koncert. Dobili smo najbolji mogući termin koji se može dobiti na sastanku baš sa gospodom iz Hrvatske radiotelevizije. Snimka će ići na sam Božić, na drugom programu u 20.05. Bolje nije moguće. Bolje nije moguće.
HRT2. Da, HRT2. Ovo drugo, u principu nema nekih velikih promjena. Ekipa koja radi koncert je ista, znači ja radim taj glazbeni dio. Mlada Mera Gaga radi scenu i dramski dio koncerta. Opet ćemo pokušati izbjeći voditelja koliko god budemo mogli, znači sve će se uglavnom najave vrtiti na video displejima koji će biti postavljene sa sve desne strane pozornice. I evo što se tiče tih nekih osnovnih podataka, to bi bilo to. Ne znam šta je više. Da, možemo nešto o izvođačima. Znači Maja Azesena, prošlogodišnja dobitnica Grammy za album u New Yorku, koji je napravila jednu vrlo kvalitetnu pjevačica. Gostovala je već u Bjelovaru prije nekih 10 godina, ja mislim da je bila. Inače, dosta je nastupala sa svim svjetskim zvijezdama, a između ostalih je i Gibboni pjevala na nekim koncertima po Hrvatskoj. Wayne Ellington iz Velike Britanije, izvrstan je crni pjevač koji je u Velikoj Britaniji dosta velika zvijezda i zapravo više ga znaju po cijelom svijetu nego sami Britanci, jer je stalno na turnejama. Mislim, čućete, to je stvarno nešto, jedan poseban vokal, bliski suradnik Toma Jonesa. Tom Jones za njega kaže da je to najbolji pjevač na svijetu. Mislim, čućete kako čovjek pjeva. Stvarno. I ona Kingu, nemamo šta ne posebno govoriti, ona isto bila prije. Da je bila iste godine kad je Oliver Gregorić pjevao u Bjelovaru. Antonella Doko, to je mlada jedna pjevačica, vi ste vjerojatno čuli za nju. Imala je prošle godine jednu slatku božićnu pjesmu. Gelato Sisters, dvije sestre, Parmač iz, mislim da su Elemental, ili kako su se zvale. Dvije sestre, plus još jedna djevojka iz Koprivnice. Vrlo veselo to zvuči, taj njihov izvješće, to je uglavnom swingerski opredjeljeni. Pjevaju isključivo swing glazbu i nisu swingeri, nego swingerski. Jura Pađan, nemam ništa, ne znam šta da ne posebno znamo svi. Pitalo me dosta ljudi otkud on u toj uopće kombinaciji i božićnoj priči. Jura Pađan ima dvije izvrsne božićne pjesme koje je napravio već dosta davno i neki dan sam baš to slušao na dokumentarnoj emisiji, je bila Aerodromu gdje je on izgleda te pjesme, pa mi palo na pamet da ga pozovemo i to i njega jako razveselio, vjerujem da će i ovako ne. Vedran Jagodić, naš Bjelovarčan, izvrstan pjevač, koji će se sigurno jako dobro uklopiti u cijelu ekipu, pjevat će čak i neki duet sa gospođom Majom Azosenom. Mislim da mu je mjesto na tom. Svake godine ja pokušavam nekog od Bjelovačana angažirati za pjeva na božićnom koncertu, tako da ipak imamo neki domaći solistički snaga. Borna Šerca, ne znam koliko je to poznato vama, ima on je u Darajkašijan koji će na početku koncerta svirati na flašama jedan božićni medley. Znači to je njegov instrument s kojim je prošao cijeli svijet. Znači to su poluprazne boce koje su naštimane u klavijaturu i to vrlo zanimljivo zvuči. Genghis Putri Kartin, to je indonezijska plesačica, nije trbušna plesačica, nego pleše suvremeni ples.
završila je u Hrvatskoj akademiju suvremenog plesa i ona će malo zašereniti taj sam početak koncerta. Vokalni ansambl Brevis iz Osijeka, evo već po 6. put su naši dragi gosti. I ove godine su bili u Rusiji i tamo pobrali su sve moguće nagrade koje su mogli pokupiti. Izvrsno, mislim da je to čak jedan od najjačih zborova, što se iz najtrofejnijih hrvatskih zborova koji odlaze na natjecanja takve vrste po Europi. Božićni gala orkestar, kojemu će opet biti angažirano dosta Bjelovaričana, programa Milana Violinskog. I evo, to je to što se programa tiče.